Idemo do Dusine, nedaleko od Fojnice. Tamo je naš Boris Gagić. Borise, kako se građani Fojnice i okolice nose s posljedicama poplava? Nakon tog prvog početnog šoka, kada su vidjeli koji su razmjeri ovih šteta od poplava, mještani su se dali na posao sanaciju svojih kuća i domova. Naravno, sanaciju onih objekata kojih je to moguće, ne i ove kuće koja se nalazi iza naših leđa. Dakle, ovdje je živjela stari bračni par Tomić. Ta vodena bujica, rijeka Željeznica, bukvalno je ovaj objekat njihov dom prepolovila na pola. Oni su jedva evakuirani uz pomoć mještana Dusine i otišli su u Fojnicu gdje su našli privremeni smještaj. Koliko je bila jaka ta vodena bujica, najbolje govori da njihovo vozilo koje je bilo u garaži, dakle vidjeli smo ga nekih kilometar nizvodno, dakle odnijela ga je rijeka Željeznica i tu je zaglavljeno. Kada smo dolazili u Dusinu, dakle u ovo mjesto koje je danima bilo odsječeno od svijeta, i dalje su na terenu teške mašine, mehanizacija iz kantonalne direkcije za puteve, kažu nam nadležni, radi se na sanaciji i dalje tog magistralnog regionalnog puta. Najveći problem sada im zadaje ne ova kiša koja u ovom trenutku pada u Dusini, nego potoci koji dolaze iz obližnjih brda i oni se slijevaju u rijeku Željeznicu, kažu, moraju sanirati prvo taj problem, nakon toga i korito rijeke Željeznice na kojem je ranije već rađeno. Ovaj dio, dakle, BiH, dakle, Srednja Bosna, teško je bio pogođen ovim poplavama. Kaže, mještani su uz pomoć volontera i oružanih snaga Bosne i Hercegovine svakodnevno u poslu. Najveći problem zadaje im taj mulj i blato koje je ušlo u 20-ak domova u Dusini, i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kažu nam, ovdje u ovom zaseoku uveliko su im pomogli. Očekuju i dalje tu podršku i pomoć nadležnih kako bi se sanirao, dakle, čitav ovaj problem. Na terenu su danonoćno i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ukinuto je stanje prirodne nesreće i u Fojnici i u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali u Fojnici, kažu, pripadnici kriznog štaba i civilna zaštita i dalje prate stanje na terenu, i tamo gdje je najkritičnije, tamo gdje je najpotrebnije, dolazit će i dalje snage i ljudstvo kako bi pomogli mještanima da u miru dočekaju zimu, jer ovaj kraj vrlo brzo, dakle, doći će zima, već je tu oktobar mjesec, stiže novembar. Mještani strahuju od tih niskih temperatura i nadaju se da će bar očistiti i osušiti svoje domove kako bi, dakle, mogli ovdje i dalje živjeti. Oni koji su izgubili svoj dom očekuju podršku da im se u potpunosti obnove njihovi objekti, a najgore u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, u Srednjoj Bosni, rijeka Željeznica i poplave odnijele su tri ljudska života. Nedaleko odavde poginula je jedna starija žena. Dakle, još na terenu itekako ima posla u sanaciji, dakle, ovih šteta od poplava u Srednjoj Bosni. Hvala ti puno, Borise, za sve informacije, pojašnjenja, podsjećanja. Iz Fojničke Dusine, naš Boris Gagić.